dijelove koje sam čuo su poprilično zabrinjavajući. Uvjeren sam da nije vrijeme zveckanja oružja, da je to vrijeme i za nas i uvjeren sam da, zahvaljujući našim domaćim kapacitetima, ima prostora za ići dalje i ne prijetiti se ni brojem tenkova, ni brojem naoružanja, ni nekim brigadama ili proizvedenim oružjem. To vrijeme je, nadam se, i za nas, to vrijeme je bilo na ovim prostorima prije 27 godina. Danas je vrijeme kad trebamo sjesti za stol i dogovarati se o evropskoj budućnosti Bosne i Hercegovine. Bosne i Hercegovine u punopravnom članstvu u NATO savezu i u zajednici zemalja Evropske unije. Sve drugo je za mene promašeno i izgubljeno vrijeme i ovi životi bi bili izgubljeni koji danas ovdje se sjećamo ljudi koji su poginuli oslobađajući Kupres, ako drugačije bude od ovoga kako sam rekao. Znači, Bosna i Hercegovina, punopravna članica NATO saveza, Evropske unije, je jedina budućnost koja je normalna, sve drugo nije normalno.